Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti sa svjetskog nogometnog prvenstva za 30. lipanj 2026. Njemačka eliminirana sa svjetskog prvenstva nakon poraza od Paragvaja. Njemačka nogometna reprezentacija neočekivano je ispala sa svjetskog prvenstva nakon što je u produžecima izgubila od Paragvaja. Utakmica se odvijala neizvjesno, a regularni dio završio je neriješenim rezultatom 1:1. Ključni trenutak dogodio se u produžecima kada je Njemačkoj poništen pogodak, što je na kraju dovelo do eliminacije. Trener Klopp izjavio je da bi Arsenal bio prvak da je takav gol bio neregularan. Moguće oproštaj Modrića ili Ronalda od svjetskog prvenstva u Torontu. U Torontu će se odigrati nogometna utakmica između Hrvatske i Portugala u sklopu 16 ine finala svjetskog prvenstva. Ova utakmica označit će vjerojatan kraj nastupa za jednog od dvojice nogometnih velikana, Luke Modrića ili Cristiana Ronalda, na svjetskim smotrama. Za Ronalda je ovo 6., a za Modrića 5. svjetsko prvenstvo. Obojice igrača, koji su nekada bili suigrači u Real Madridu, sada će se naći na suprotnim stranama. Modrić, koji ima 40 godina, osvojio je srebro i broncu na prethodnim prvenstvima, dok je 41-godišnji Ronaldo s Portugalom osvojio europsko prvenstvo. Za obojicu je ovo vjerojatno posljednja prilika za osvajanje naslova svjetskog prvaka. Maroko nakon penala pobijedio Nizozemsku i prošao u osminu finala svjetskog prvenstva. Marokanska nogometna reprezentacija plasirala se u osminu finala svjetskog prvenstva nakon što je u 16 ini finala u Montereu svladala Nizozemsku boljim izvođenjem 11-teraca. Nakon 120 minuta igre rezultat je bio 1:1, a Maroko je u raspucavanju bio uspješniji s 3-2. Nizozemsku je u vodstvo doveo Cody Gakpo u 72. minuti, dok je Issa Diop izjednačio u prvoj minuti sudačke nadoknade. Maroko će u osmini finala igrati protiv Kanade. Jürgen Klopp komentirao mogućnost vođenja njemačke reprezentacije. Nakon ispadanja Njemačke sa svjetskog prvenstva, Jürgen Klopp, koji je trenutno TV komentator, izjavio je da nije prikladno vrijeme za raspravu o preuzimanju nacionalne momčadi. Klopp je naglasio svoju predanost trenutnom poslu u Red Bullu. Unatoč tome, spominje se kao potencijalni kandidat za njemačkog izbornika. Njemački izbornik Nagelsmann ne planira ostavku nakon ispadanja s SP-a. Njemački izbornik Julian Nagelsmann izjavio je da neće podnijeti ostavku nakon što je njemačka nogometna reprezentacija ispala sa svjetskog prvenstva. Njemačka je eliminirana u 16. finala od Paragvaja nakon izvođenja 11-teraca rezultatom 4:3. Unatoč dominaciji u posjedu lopte i većem broju prilika, Njemačka nije uspjela pobijediti. Nagelsmann je naglasio da neće pobjeći od odgovornosti te da će svoju budućnost prepustiti odluci Njemačkog nogometnog saveza. Paragvaj izbacio Njemačku na svjetskom prvenstvu nakon penala, proglašen državni praznik. Nogometna reprezentacija Paragvaja plasirala se u osminu finala svjetskog prvenstva nakon što je u dvoboju 16 ine finala u Bostonu pobijedila Njemačku boljim izvođenjem 11-teraca. Nakon 120 minuta igre rezultat je bio 1:1, a Paragvaj je u raspucavanju bio uspješniji s 4:3. Gol za Paragvaj postigao je Julio Enciso u 42. minuti, dok je izjednačio Kai Havertz u 54. minuti. Vratar Paragvaja, Orlando Gil, postao je junak utakmice obranivši udarce Havertzu i Niku Oltemadeu. Nakon ove pobjede, u Paragvaju je proglašen državni praznik. Hrvatska nogometna reprezentacija putuje u Toronto na svjetsko prvenstvo. Hrvatska nogometna reprezentacija napušta svoj kamp u Aleandriji nakon 20 dana priprema za svjetsko prvenstvo. Momčad je odradila posljednje treninge i sprema se za put u Toronto gdje ih očekuje utakmica protiv Portugala. Bez obzira na ishod te utakmice, reprezentacija će napustiti Aleandriju. Nakon Toronta, plan je nastaviti prema Dallasu ili Arlingtonu, ovisno o daljnjem tijeku natjecanja. Hrvatska i Portugal u osmini finala svjetskog prvenstva. U sklopu svjetskog prvenstva odigran je susret između Hrvatske i Portugala u fazi natjecanja po skupinama. Utakmica je pružila nogometni spektakl. Njemačka ranije završila nastup na svjetskom prvenstvu.
Njemačka nogometna reprezentacija okončala je svoj nastup na svjetskom prvenstvu u 16. finala. Njihovo ispadanje dogodilo se nakon raspucavanja 11-teraca. Njemački kancelar reagirao je na ovaj ishod, a njemački mediji, poput Bilda, već pozivaju na promjene u stručnom stožeru. Dalić ne mijenja sastav Hrvatske za Portugal. Hrvatska nogometna reprezentacija vjerojatno neće mijenjati početni sastav za nadolazeću utakmicu protiv Portugala. Utakmica se igra u sklopu nokaut faze svjetskog prvenstva. Izbornik Zlatko Dalić zadržat će istu postavu koja je dosad pokazala dobru igru. Ovo je informacija koju prenosi HRT. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.